Ja ne znam za muža. On kaže ono što zna. Sila svevišnjega osijenit će te, Duh Sveti doći će na tebe. Sila svevišnjega osijenit će te. I ono što će se začeti, bit će sveto, rodit ćeš sina i nadjeni mu ime Isus, jer će on spasiti narod od grijeha. I on biva rođen. I onda prolazi, znate, sve te hronološki gledano stupnjeve. Pa imamo obrezanje, tako praznik. Kaže, 8 dana. 8 dana u vremenu, u tijelu, onaj koji je od oca rođen prije svih vjekova. Znate kako crkva, sveti oci, umno sozrcavajući tu tajnu, iznemogavaju. Prosto ne mogavši da isprate. Sveti patrijarh Fotije ima tog za njega, kažu, pošto on stalno, kao i svi sveti ljudi, prebiva u tajni sozrcanja, tajni ovaploćenja, pa kaže, kad god malo dublje uđe u tajnu ovaploćenja Sina Božijeg, kaže, njemu se za nebesa u glavi. Ono što bi rekli, vječno smo udari u glavu. Bespočetni ima početak, 8. dan, pa 40. dan. Sretenje, sveta, sveta, tajanstveno, tajanstveno, tiho. I kaže starac Emilijan, to je neko predanje, kad je bio dječak i igrao se sa drugom djecom i pravili su od gline neke oblike, on konkretno neke ptičice. I u jednom trenutku, napravivši nekoliko njih, on ih pušta u vazduh i one polijeću kao ptice. Jer to su ruke onoga koji je stvarao i 6 krive serafime i mnogo oke heruvime.